Dobro jutro ekipa, hvala Isus i Marija, sa mnom je danas predivna gošća, mogla bi ugasiti malo, evo ga jesam, predivna gošća Tina Primorac, puno ćemo danas pričati s njom, to je jedna ovako hrabra ženska koja voli, koja je open minded i voli ovako sve reći otvoreno što misli i što osjeća i to sve izražava kroz svoje knjige i radionice. Tina, dobrodošla. Bog, hvala što ste me zvali. Uvijek, Tina. Tina, ja ću krenuti čitati sa tvoje web stranice Parezija. Parezija je zovem, ali inače u hrvatskom bi bila Parezija, da. Zašto Parezija? Ime tog cijelog mog brenda je u principu, dala sam ga prema jednom liku iz svog romana, četvrtog. Zbog toga što Parezija na grčkom označava otvorenu komunikaciju, život i svojih vrijednosti. I kad sam prvi put naletila na taj izraz, sam počela proučavati to i imala sam jednog lika koji mi je bio jako, baš je bio parezijast. Živio iz svojih vrijednosti, bio je tako otvoren, pomagao je drugima i onda sam odlučila cijeli brand nazvati Parezija po njemu, zato što u principu preko tog svog brenda želim slati poruku ljudima o njihovoj vrijednosti, jer već 15 godina radim s ljudima i u kazalištu i na radionicama, radim i sa djecom, radim i s odraslima i shvatila sam da generalno imamo problema sa osjećajem vrijednosti, to jest ako i nemamo neki kompleks manje vrijednosti, onda nam baš nije jasno koliko zapravo vrijedimo i nije nam jasno da smo jedna velika stavka u ovom svijetu i da možemo jako puno tog napraviti. I ja sa tim svim svojim knjigama, projektima za djecu, za odrasle, predstavama i radionicama u stvari želim ljude osnažiti da povjeruju tu svoju vrijednost, jer kad čovjek povjeruje u svoju vrijednost, onda krene kopati po sebi, onda u sebi bez straha otkriva hrpu talenata koji ima, a kad otkrije sve te talente, onda mu u stvari nebo granica, tad shvaća da se može povezivati s drugima koji imaju jednako tako genijalne talente. Čovjek vjeruje u sebe, ima povjerenje u sebe, vjeruje da mu život donosi nešto dobro i u stvari iz tog se rađaju samo dobre stvari. Predivno. Diplomirana novinarka, trenerica komunikacije, tako je. Profesionalna pripovjedačica. Tako je, to mi je najnovija. Što to znači? Znači, završila sam prvi hrvatski studij pripovjedanja. Upisala sam ga zato što sam htjela saznati koliko te naše riječi su moćne i snažne, jer sam već, mislim, i novinarka i književnica bila, već sam bila objavljivala knjige za velike i za male. I onda me je zanimalo nekakav... Da odem korak dalje, znači koliko su te naše riječi snažne i što ja sve mogu raditi s tim riječima. I kad sam došla na taj fakultet, onda sam shvatila, jer sam se htjela baviti u stvari terapijskim pisanjem i terapijskim pripovjedanjem. Znači da u principu ljudi preko priča kao neka davna vremena, jednostavno kad slušaš tu priču, kao što su nekoć sjedili oko vatrice, slušali bajke koje su pripovjedali neki mudraci, ti se liječiš, znači upijaš nešto što ne bi možda upio da ti neko dijeli savjete. I zanimalo me kako to funkcionira i tamo sam u principu saznala, to je shvatila da su sve moje knjige terapijske, da već dugo vremena u stvari pišem terapijske tekstove, terapijske knjige, a to se može vidjeti po tome što su te knjige u stvari putovanje junaka. To je jedan izraz koji označava, znači mi se liječimo kad u knjigama prepoznajemo znači nekoga kome treba pomoć, na primjer uvijek imaš nekog mudraca koji tom junaku pomaže, taj junak još nije izgrađena ličnost, on je dobio nekakvu zadaću, ali se još mora osnaživati na tom putu i mi se prepoznajemo na primjer u toj ulozi junaka. Nakon toga slijedi to da naš junak nailazi na nekakve prepreke i tu dolazimo do psihološke otpornosti, znači on ih pokušava preskočiti, mora učiti, mora dobijati nova znanja, mora imati nove vještine, mora postati jak, mora oguglati na neke stvari, mora se otvoriti, mora postati slab u nečemu. Znači on jednostavno sebe mora trenirati i mi se u tome svemu prepoznajemo i na kraju naš junak pobjeđuje. Znači, terapijsko je to što dođemo do tog dobrog završetka, dođemo do poante. Evo, ja to u principu nudim i tim svojim knjigama i te moje knjige su osnaživale u stvari mene, pisala sam ih i sebe, svaka je odraz neke moje možda borbe u nekom trenutku i to je izašlo vani i drago mi da to sad
došlo pred ljude, a ovo pripovjedanje u principu sada da ono sve što sam radila sa knjigama, sada dakle pišem baš kraće terapijske priče i s tim izlazim van pred ljude, na primjer pred djecu. Recimo napisala sam terapijsku priču o matematici, kako da dijete zavoli matematiku ili da preuzima zadatke koje inače ne bi htjelo raditi, znači kroz priču da dobije motivaciju u principu se pozabaviti stvarima koje mu se ne daju raditi. I sad se bavim takvim stvarčicama. Evo, napisala sam sad jednu terapijsku o talentima, isto da klinci prepoznaju svoju vrijednost od malih nogu. Evo, to je to. To je baš lijepo. Poslije ćemo se vratiti zašto je zapravo bitno djecu poticati od malih nogu i da grade svoje samopouzdanje. Pareziju si nam objasnila. Dakle, prošla si razne treninge, nenasilne komunikacije, asertivne, školu govorništva i sama ćeš uskoro ponuditi nove neke edukacije. Članica si Društva hrvatskih pripovjedača, kreativnog studija Logos, Udruge za promicanje usmenog pripovjedanja i popularizaciju znanosti te Balans centra, krovne udruge za biblioterapiju i poetsku terapiju u Republici Hrvatskoj. Ja sam to sad pročitala. Treba to dobro razumjeti. Zanima me ova biblioterapija. Evo, to su mi najnovije edukacije. Znači, kad sam bila na fakultetu pripovjedanja, nam je bila profesorica koja mi je sada profesorica na biblioterapiji i tu sam u principu shvatila da bi to bilo ono što sam zapravo najviše od svega željela, to je to terapijsko utjecaj riječi koje liječe, znači koje mogu povezivati sa svojim tekstovima koje sam već pisala. I evo, zaljubila sam se, to je moja nova ljubav. Na edukacijama sam i sama dajem edukacije biblioterapije. Ne znam što ti sad trebam reći o tome. Što točno, kako meni biblioterapija može pomoći? Znači, ono što je meni prekrasno je, recimo, na primjer, ti možeš otići kod psihoterapeuta i on će te sad pitati, ne znam, u odnosu sa tvojom mamom ili kakva ti je bila familija ili što tebe muči u partnerskim odnosima i tako dalje. A biblioterapija funkcionira skroz drugačije, znači sama znaš, ako uzmeš neku knjigu u ruku, nešto te takne u toj knjizi. Ti možeš sad proučavati šta te tu taknulo, zašto si se rasplakala, da li si to povezala sa svojim životom, a i ne moraš. Bitno je u stvari da se u tebi nešto oslobodilo. Znači, oslobodila se neka emocija koja je bila onako napeta. E, to je u biblioterapiji mi je predivno. Znači, mi uzimamo jedan tekst. Ono što ja radim i čim se želim baviti je interaktivna razvojna biblioterapija. Znači, radi se sa zdravom populacijom. Ti sjediš, na primjer, u krugu, imamo nekakve vježbice uvoda, nakon toga čitamo tekst i govorimo o tom tekstu. Znači, u principu ne događa se ništa specijalno, ali se događa to da ti nakon te biblioterapije shvatiš koliko smo mi različito percipirali taj tekst i da je tebe u tom tekstu, na primjer, neko u tom tekstu vidio ljubav, a nekom drugom je pobudio bijes taj tekst. I onda ti kopaš po sebi zašto sam ja ljuta na ovaj tekst, što se tu dogodilo. I evo, ja sam baš prošli put kad smo imali edukaciju, znači plakala sam ko mala beba, znači plakala sam, isto trigeriralo mi se nešto što mene boli, o čem ja ne želim, znači znam inače da me to boli i ne želim o tome pretjerano pričati. I baš sam dušu sam isplakala i to je toliko ljekovito, znači koliko te riječi koje se ne upućuju izravno tebi. Znači, ti čitaš to, ali koliko neka rečenica, koliko neka riječ može rastvoriti tu emociju koja u tebi negdje grca, a ne ide van. Evo, to mi je... Znači, biblioterapija je baš moćna. To mi je predivno. Predivno, da. Stvarno dobro zvuči. Pogotovo taj ono, u krugu, kad sjedimo, onda žene mogu zapravo dijeliti neka svoja mišljenja i onda zapravo to me potiče da čujem mišljenja i da se pronađem u tuđim možda razmišljanjima, pa onda i samo mišljenje neke druge žene mene može izliječiti. Evo, spomenula si da pišeš, dakle, imaš 5 romana i 2 slikovnice, jel taj broj narastao? Pa evo, je za ovu najnoviju. Znači, dobro, najnoviju ćemo malo kasnije. Htjela bih se osvrnuti na rad s djecom. Majka si 5 djece, čestitam. Evo, imaš 39 godina i rekla si mi da si prvo dijete rodila sa 27 godina.
Nije lako biti majka, nije lako biti, slobodno si ovako približiš, nije lako biti pogotovo majka petero djece. Kako izgleda jedan tvoj prosječni dan? Pa, skužila sam, opće mi se ne da, ne da mi se puno pričati o djeci, osim na zatvorenim radionicama, ovako javno, sad ako kažem, joj, nama je super, onda će svi koji imaju djecu, koji slušaju, će biti u bedu, kao, kako mi ne možemo, onda može s petero djece, a ako sad kažem, pa ne, ima izazova, onda će djeca reći, zašto imaš izazova s nama, kao, kakvi smo mi. Tako da, moram se potruditi neke diplomatske odgovore davati, znači, mislim, život nam je poprilično kaotičan, ali mislim, ja sam rekla, ja imam neke ugrađene motore, znači ja jednostavno od kad sam se rodila sam htjela živjeti takav život. Znači, kaotičan. Da, kaotičan, u smislu mora frcati život na sve strane. Znači, oko nas frca život na sve strane. Nekad je lakše kad ti je dosadno, znači nekad bi ti bilo potrebno da ti je malo dosadno i da ne frca život cijelo vrijeme, ali na kraju dana uvijek odaberem taj... taj život i taj pomalo kaos. I mislim, i ide mi dobro organizacija i to je to, znači to se mora organizirati. Takav način života se mora organizirati, svi koji imaju, ma ne moraju imati ni više djece, ako živimo u gradu znamo da dok dođemo od točke A do točke B i odvedemo ih na trening da je već pola dana prošlo, tako da mislim da je to nešto s čim se svi roditelji suočavaju. Ja sam od uvijek htjela imati puno djece, htjela sam ih 7 imati. Tako da mi je ovo sasvim ok. Nisam kvote zadano ispunila. I sad me znaju neki prijatelji iz osnovnjaka sresti, onak, jel ti imaš 7 djece? Ti si govorila, jel da doćeš imati 7 djece? Da, što sam ja to pričala od osnovnjaka. Znači, stvarno sam to htjela i mislim da sam se onda pripremala cijeli život. Znači, ja ću imati familiju ogromnu i imat ću posao koji nije od 8 do 4. Znači, ja sam doslovno to sebi zatrpala. Nego cijeli dan. Da, sad imam taj svoj brand, da ne kažem obrt. Brand vam je samo u stvari ljepše ime za obrt. Dakle, imam svoj brand. I da, cijelo vrijeme moraš raditi. Znači, stalno radiš, ali evo, tak sam si i zabrala. Zašto je važno komunicirati s djecom? Mislim, važno je općenito komunicirati. Ja obožavam tu otvorenu komunikaciju i uvijek se sjetim jednog filma. Kad sam bila možda srednja škola, gledala sam jedan film u kojem je stari film tipa iz 50-ih, u kojem je jedna mama imala totalno čudnjikavu komunikaciju sa svojom nekom malom curicom od tipa 1,5 godine. I meni je bilo kako tak priča s djetetom, ne znam, djete se približi zidu, a ona kaže, molim te, nemoj dirati utičnicu. I tako cijelo vrijeme je vrlo opuštena i samo djete to objašnjava stvari koje dijete još uvijek ne može shvatiti. I onda kad sam narasla i dobila svoju djecu, sam shvatila da imam istu takvu vrstu komunikacije i da ta komunikacija pali. Znači, ja njima kao odraslim osobama koje sve to razumiju, konstantno objašnjavam vrlo dosadno nekakve životne stvari i shvatila sam da, mislim, oni su vrlo zreli, komunikativno su mi jako zreli u izražavanju, nikad ih ne stavljam u podređeni položaj, znači znate da smo mi roditelji, oni djeca, ali nikad nisu u podređenom položaju, znači njihovo mišljenje je važno, pitanja na koja oni mogu davati odgovore ili donositi odluke o svom životu su prepuštena njima, tamo naravno gdje ne smiju, ne mogu, ne možemo im dopustiti da odlučuju o sebi, ali u stvari sve gdje mogu, a vrlo rano mogu preuzimati neke uloge, na primjer što će obući, da li im se sviđa neka boja, ili im se ne sviđa neka boja, što žele sada napraviti, kako žele, na primjer, organizirati vrijeme. Već sad, kak sam ja stalno u toj organizaciji, već sad si rade, na primjer, popise. Mislim, oni su još uvijek mali, ali si rade popise u danu, na kompjuteru bi bio toliko, učio bi toliko. I mislim, i nije da to pali cijelo vrijeme, ali ne pali ni meni, ali oni već imaju tu svijest da oni upravljaju, da trebaju upravljati sa svojim vremenom, da trebaju preuzimati na sebe stvari o kojima moraju brinuti, da su sposobni brinuti o tim stvarima. Znači, ja ne preuzimam na sebe, uvijek im govorim, to je tvoje, ti si sposoban o tome se pobrinuti. I mislim da je to kasnije jednostavno svako ko ima roditelja, koji mu prepušta nešto u ruke, to je kao da ti je roditelj rekao, e Zlato, ti baš jako puno vrijediš i ti ćeš to napraviti dobro. A kad ti nešto to oduzmu,
osjećao si se, znači ti duboko u sebi si znao da ti oni poručuju da ti to ne možeš. Znači, aha, ja to ne mogu, bolje da naprave to mama i tata. Ja nisam sposoban, oni su sposobni, možda nikad neću biti sposoban. I recimo to su neke stvari koje radim na svojim radionicama, zato što smo mi dobili kao mali jako puno takvih poruka. A kada smo mali, znači baš u vremenu i prije osnovne škole, nismo bili kognitivno sposobni znati da, ne znam, je naša mama nama oduzela priliku da se tu dokažemo zato što je bila u strahu, na primjer. Ja neću reći, moja mama se bojala, nego moja mama misli da sam ja glupa. Znači mi u principu kad smo jako mali poopćavamo poruke koje dobivamo i u stvari te poruke u našoj glavi djeluju katastrofično. I onda se kasnije moramo liječiti od toga i zbog toga ne vjerujem u svoju vrijednost. Znači ja u principu pokušavam sa svojim djecom raditi obrnuto, a to je da vrlo rano shvate tu svoju vrijednost, da radim poslove koje mogu njih uključivati. Naprimjer, i u prvoj slikovnici koju sam izdala su oni crtali, tad su bili baš jako mali, neka je tu črčkica, ali dovoljno da on sebe vidi da je u knjizi, vidi ti si sposoban napraviti nešto što ide u knjigu i druga djeca se tom vesele. Znači druga djeci nije bitno da ja nacrtam neki prekrasni crtež, oni kad vide crtež od malog djeteta, oni se tome vesele i razumiju taj crtež. Znači mi već sada jako puno možemo za njih napraviti. U principu je najbitnije da se mi odrasli otvorimo i prihvatimo njih da su jednako vrijedni. Ili čak da ih maknemo sa pijedestala u smislu da nam nisu prevrijedni u onom smislu da ih mi čuvamo. I oni tim u principu onda mogu dobiti svoju vrijednost. Jer kad ih mi previše čuvamo, previše zaštićujemo, ne dopuštamo da nešto rade, ne dopuštamo da pogriješe, ne dopuštamo da se sukobe s nekim u školi, da im se dogodi nešto ružno, da im neko kaže ružnu riječ, ako ih prezaštićujemo, opet dobivaju dojam da se nisu sposobni sami braniti. Znači u principu mi njima samo moramo davati alate da oni grade svoj život. Znači mi bi im samo trebali davati alate i oni će izgraditi svoju psihološku otpornost. I to je ono što ja prolazim sa odraslima. Znači baš imam radionicu psihološka otpornost gdje radimo ono što su trebali napraviti naši roditelji. I moji i svačiji drugi. Evo nadam se da moja djeca neće morati ići na te radionice kod nekog drugog. Ali generalno ono 99% nas treba ići na takve stvari jer jednostavno nismo dobivali poruke koje su bile adekvatne. Evo, to je to. Jako lijepo, evo jako lijepo. Jesu li takve stvari napisane u slikovnici Mali ali veliki? Ovako, znači Mali ali veliki je sad jedan veliki humanitarni projekt koji sam imala. I baš se radi o talentima, znači pod naslovom mu je Moji talenti mijenjaju svijet. I u principu sam htjela napraviti neki projekt gdje djeca će povezati svoje talente, svoje prirodne darove, znači ono što već imaju u sebi, dakle svoju ogromnu vrijednost, će povezati sa konkretnim stvarima. Zato što tek kad vidimo šta smo napravili, tek kad vidimo nešto fizički da se dogodilo, mi u principu možemo shvatiti, aha, ja sam stvarno za to sposobna, ja to stvarno mogu napraviti, aha, to se dogodilo, vidi, ne znam, napravi se neki domino efekt, neki su ljudi sad sretni, nekom sam pomogao i tako dalje. I onda mi je bilo kao, evo, kad su djeca mala, najbolje što možemo je da nam šalju svoje crteže, priče i pjesme. I što mogu s tim napraviti? Mogu napraviti knjigu. I to mi je bila prvotna zamisao, ajmo napraviti knjigu da ta djeca vide da je njihov talent izgradio knjigu i da oni sad stoje u knjigu i da cijeli život imaju wow, vidi ja sam jednom objavio knjigu. Ali onda mi je bilo ajmo napraviti korak dalje, znači da ja mogu već tako mali utjecati na društvo. I tu mi je palo na pamet da napravimo humanitarnu akciju i odabrali smo knjižnicu u Petrinji koja je u potresu stradala, ima crvenu oznaku i oni su se jako potrudili da njihova knjižnica ipak funkcionira i prima građane i prima djecu i napravili su prvu hrvatsku kontejnersku knjižnicu. Znači funkcioniraju, spojili su nekoliko kontejnera i stvarno su napravili odjeljenja, igraonicu, super su stvar napravili i bilo mi je genijalno, ajmo mi sada sa ovom svojom knjigom izgraditi knjižnicu, znači skupljati donacije da se oni vrate u svoju knjižnicu. I evo to se sad počelo događati, jučer smo izašli u medije, knjiga je prekjučer izašla iz tiska.
I tu sad tek ova naša djeca koja su stvarala tu knjigu dobivaju taj dojam, aha, evo nas u knjizi, a drugo je stvarno, tu je knjižnica, ona je srušena i mi ćemo pomoći da se ta knjižnica izgradi. I mislim da to njima, da ne možemo uopće izmjeriti koliko to ima utjecaj na jednu malu osobu, zato što mislim da to ima utjecaj na mene. Kao, joj vidi, ja sam napravila tu slikovnicu s djecom, izgradit ćemo knjižnicu Petrinje. Znači, ako to meni znači, to sigurno znači toj djeci i ostaće im negdje bubica u uhu jednog dana ako budu u bedu i osjećali se ružno. Aha, ali vidi, ja sam tad mogu napraviti nešto veliko. Ja vjerujem da te neke male, mislim ovo je velika u principu stvar za njega, ali ako ćemo reći ok, oni su mali, to je sad neka knjiga, pa nije to sad ništa strašno, ali ja vjerujem da te stvari ostaju upisane jednako kao i one loše poruke koje su se u nas upisivale, da ostaju ove dobre. Ja u principu želim nuditi djeci što više tih dobrih poruka, općenito djeci s kojim surađujem, radim kroz ove projekte, Da klinci upijaju da su savršeni. Znači, genijalan si baš takav kakav jesi, u sebi nosiš super stvari koje se mogu, i to mi je ta sinergija, koje se povezuju s drugima, znači povezujemo se. Jedan zna pričati pa će istupiti pred medije, jedan zna birati glazbu, jedan genijalno crta pa će napraviti, ne znam, ovu cover za, kak se to kaže na hrvatskom, naslovnicu knjige. Tako da jednostavno, evo, i s tim povezivanjem i to mi je bilo isto. Znači, toliko je talenata utkano ovu knjigu od djece, ali i od velikih, koliko se nas moralo povezati. Evo, sad smo se ja i ti povezala da ja dođem ovdje, da ti u principu sa svojim talentom i tim što si pokrenula neki radio, u stvari promoviraš mene i moju slikovnicu. Znači, to umrežavanje mi je isto prekrasno, i da se uče umrežavati sa drugima i stvarati prekrasne stvari. Predivno, svaka čast, vjerujem da su dječica oduševljene. Evo, pričala si prije kad su se gledali, joj, onda su oni tek shvatili šta su zapravo napravili, ono, kako dijete. Ono, u tom trenutku možda ne razumije što radi, ali ako ga potičemo i kasnije vidi svoje djelo, to je ono, osmijeh na licu i to je... Da, jučer su bili na televiziji, vidjeli su se na televiziji, onda je to bilo dopisivanje u razredu. U grupi, imaju grupu, oni su već sad veći, tako da predivno, da. Poslala sam i svoj drugoj djeci, od njih nemam informacije, imam informacije od ovog razreda i oni su bili jako sretni. Evo, ne mogu uopće zamisliti njihova lica kad vide knjižnicu tu jednog dana i kad kažu, čovječe, pa evo, naši talenti su ovo ostvarili. Evo, sad si spomenula ono, kada je dijete u bedu, što kada je jedna odrasla žena u bedu? E, pa kad je jedna odrasla žena u bedu, isto može doći kod mene. Znači, shvatila sam, ja sam toliko toga prošla, baš sam puno tog prošla, evo, od kad sam se, mislim u cijelom životu, ali od kad sam se udala baš intenzivno, jedan period životni. Ja prolazim. Da, ja isto prolazim, ali evo spominjem se ovih minulih očaja. Baš sam shvatila da... Kad ti se dogodi nešto, a događaju nam se grozne stvari, ja sam u stvari shvatila da me pogodilo spuštanje ružičastih naočala. Znači, ja sam izuzetno po vokaciji pozitivna osoba, i kad su mi prvi put ljudi dali baš onak jak dokaz da svijet nije lijepo mjesto, jako sam se blesirala, trebalo mi je dugo vremena da se oporavim, ali u principu, znači, evo, to smo mi radili na fakultetu, ovom pripovjedanje, to mi je prekrasno kad je profesorica rekla, znači, mudrost je kristalizirana bol. Mi u svojim pričama, ili kad pričaš priču, moraš pričati priču s kojom se možeš poistovjetiti, ili evo, priču koju sam ja sama napisala. Nikad ne odabriš priču zato jer ajmo sad pričati crven kapicu, nego moraš odabrati priču koja te dotiče. Odabiremo je zato što se možemo poistovjetiti, zato što je nešto nas tu ranilo, imamo nešto s tim povezano. Jer tek kad si s tim povezan, kad to teče tvojim venama, ti u principu možeš ljekovito djelovati na druge ljude. Znači, evo, svako ko sluša, ako je doživio nešto grozno, znači mora tražiti izlaz, to mi je prvo, znači kopat iz te rupe van, ali kad ti izađeš iz rupe, onda su tu ogromni plodovi. U principu, ako nisi ranjen, nemaš ti puno šta ni za dat. Nemaš, čak i ako si vrlo pozitivan i jako vesel, opet, znači, neke stvari postaju isprazne ako nisu duboko proživljene, ili ti nisi osobno
osobno neke stvari toliko doživio da više ni ne osuđeš, znači otapati se osuđivanje drugih ljudi, prihvaćaš druge ljude, prihvaćaš sebe, postaješ manje nasilan. Evo, moramo se dotaknuti nenasilne komunikacije koju obožavam. I recimo, to je nešto što uvijek govorim ljudima na radionicama, znači prva stvar je ne biti nasilan prema sebi. I ja sam išla na edukaciju nenasilne komunikacije Marshalla Rosenberga. I prvo što imamo, znači, nasilje kreće iz tebe. Znači, ako sebe mrziš, mrziš i drugog. Ako sebe osuđaš jer si pao, osuđaš drugu osobu. Tako da mi je prvo, znači, nemoj biti nasilan prema sebi. Znači, i taj proces koji prolaziš i dok patiš i dok si očajan, dok si jadan, znači, samo se tješit. Znači, baš se doslovno kod da si druga osoba i tješiš se i to je osoba koju jako voliš. I onda si govoriš, ne znam, ok, sad sam reagirala tako jer sam ranjena, jer sam jadna. Znači, i onda u principu kad sebi oprostiš što si tak jadan i defektan, onda u principu se isto oporavljaš. A onda kad si pronađeš, znači ja sam prolazila hrpetinu edukacija i skupila sam u svojim radionicama sve što je meni baš pomagalo, onak doslovno da si možeš preksutra promijeniti život. Znači, to su tako nekakve jednostavne stvari koje nama samo neko mora reći ili nam posložiti u glavi, možda ih čak i znamo, ali nam nisu posložene u glavi, znači vrlo jednostavne stvari, ali evo da nam neko pomogne da se iščupamo i onda kad se ti iščupaš stvarno, to možeš širiti dalje, mio mirise, to mi je prekrasno. Znači, okej, ako si ranjen i jadan, zato što iz toga stvarno mogu nastati veliki plodovi. Evo, mislim, sve moje knjige, baš mi neko mi je bio na radionici i imam ogromno, znači cijeli taj ured mi je, ima tisuće knjiga tamo i to su sve moje knjige i ja sam samo toj osobi rekla, evo vidiš, ovo ti je moj jad. Znači, cijeli moj zid koji, znaš, to ti je moj jad, vidi kak mi je lijep jad. I to sam sad skužila i kad pripovjedam koliko ja tema imam i to smo radili na fakultetu. Znači, šta te sve ranilo, to su tvoje teme, to je ono s čim se ti baviš. I onda kad pogledaš, još super, i ovaj me ono... Dobro da mi je to napravio. Prije dobro i tek onda skužiš, ajme, šta mogu sve raditi od ovog, pa ovo je predivno. Ali prvo, znači, se sanirati, oprostiti, jer inače ide sve iz gorčine i onda je to banana. Evo, donesla si mi jednu svoju knjigu, roman za buđenje života, kaže priručnik za mudrost. Da, tu smo sakrili ovu riječ mudost jedno, jer mi je rekao muž, ja ne znam da li to smije ići kao tako valjda, ja sam to, kaj sad fali to riječ. To je baš bio moj lanac probijanac zadnji, obračun sa samopouzdanjem, znači što čovjeku treba da živi točno svoj smisao, poziv, svrhu i kako imati za to samopouzdanje. Ja sam u principu sebi rekla, pisat ću šta mi god padne na pamet, jer ako pišem knjigu o samopouzdanju, onda valjda moram imati samopouzdanje, pisati knjigu o samopouzdanju. I tu sam se blokirala sve misli, ono, joj, ko će šta čitati, kak je smiješno, glupo. Ispala je jedna prilično genijalna knjiga, znači baš je obožavam i kako se zove, se priručnik za mudrost. I u stvari je se može čitati kao roman, može se čitati kao priča jer ima hrpu priča unutra, a može se čitati kao priručnik i podcrtavati, uzeti si bilježnicu i napravila sam i bilježnicu sa citatom iz te knjige Isto o vrijednosti čovjeka, iz jedne priče iznutra koja je meni genijalna, o jednoj babi koja je promijenila život jer je na placu u neko staro doba srela jednog mladića. On je rekao, kao, teta ispala su vam jaja iz vrećice. I ona je tad shvatila, kao, stvarno izgubila je kao muda za život. A taj mladić je postao alkoholičar i bio je u birti i svi su govorili kao, jedna žena se obogatila, napravila je u životu genijalne stvari jer je, ne znam, išla za tom nekakvom svojim svrhom, jer je jedan mladić jednom na placu rekao, kao, gospođo, ispala su vam jaja. I na kraju i na kraju taj mladić je slušao tu priču i bila mu je poznata i kao da je on sreo tu ženu, ali nije mogao povjerovati da je on utjecao na nečiji život. I recimo u toj priči mi je baš genijalno koliko nismo svjesni da utječemo na tuđi život. Da je to što smo nekog zagrlili, lijepo pogledali, uputili neku dobru riječ, koliko mi utječemo ljudima na život. Znači, apsolutno nismo svjesni. I baš sam onda na tu bilježnicu napisala, ne mogu se sjetiti točno kako ide citat, ali baš i kad ne vjeruješ, znači tvoje riječi su negdje odzvonile, tvoje misle se negdje zapisuju, znači sve što ti radiš je negdje zapisano, netko je to čuo, nekom se promijenio dan,
Evo, i baš trebamo se to posvješćivati. Bez obzira što mi ne vidimo to da je neko od nas otišao sretan, ali je. Evo. Mogla bi te slušati čitav dan, ali ne. Doći ću upisati radionicu. Evo, potičem sve žene, dakle, na webu. I muške. Pa naravno. Aha, i muške, prosti. I muške. Paresija, utipkate na paresija.hr na svom Googliću, bilo gdje. I tamo imate šaroliku lepezu radionica i objašnjene su radionice, koja radionica vam treba. Evo i za kraj, kada je promocija, ko se može doći i gdje? Evo, promocija ovog humanitarnog projekta, znači u principu svi novci nam idu za obnovu knjižnice u Petrinji, na poleđini knjige vam je QR kod na koji se klikne i donira novac za knjižnicu i uzmete si knjigu. Promocije, imamo 7 promocija, zagrebačka je prva, nam je 26.1. U Bogovićevoj ulici, tu u centru grada, u Hoću knjigu Megastoru, i to će biti, evo, baš će biti jedna prekrasna promocija, na njoj ćemo i djeci dijeliti zahvalnice što su sudjelovali u projektu. Nakon toga, evo, isto na paresija.hr ćete pronaći baš mali, ali veliki stranicu, i tu pišu sve druge, da ih sad ne nabrajam, ali idemo i po drugim gradovima, a kruna projekta nam je 10.2. u Petrinji ćemo biti. Znači, od 26.1. do 10.2. tih 15 dana se nadamo da ćemo rasprodati tih 500 komada knjige. Uz 500 komada knjige imamo i e-knjigu. Znači, moći ćete otići isto na tu stranicu paresija.hr i od 26.1. si kliknuti i donirati za e-knjigu i skinuti si je na mobitel ili na komp, i to je to. Evo, ako budete htjeli, slobodno se priključite, dođite nam, povedite djecu. Znači, knjiga je genijalna jer unutra su, u principu, imamo i kutak za roditelje, kako da pomognu djeci da afirmiraju talente. I super je poticajna za klince. Na početku sam ja napisala jednu igru koju dijete može o talentima, da može promišljati o svojim talentima i darovima. Tako da će biti jako poticajna. Znači, slobodno kupite unucima, slobodno kupite djeci, evo, susjedima, kome god. Evo, baš je poticajna, lijepa. Tina, hvala ti što si došla. Evo, želim ti puno obilje uspjeha i svega u tvom daljnjem radu. Vjerujem da ćemo tebe još puno projekata dočekati, knjiga i svega. A mi nastavljamo sa odličnom duhovnom glazbom, dok ja malo još pričam sa Tinom koja meni radionica treba. I da vas pozdravim samo, Bokić.